Ja sam Luka Mjalković i trenutno sam bakalar psihologije. Kad pričamo o novogodišnjim odlukama, one zapravo mogu djelovati poticajno, ali i mogu biti izvor nekakvih neugodnih emocija i razočaranja prema samim sebi ako shvatimo da ih se nismo uspjeli pridržavati. Zapravo je poželjno te svoje novogodišnje odluke koje su zapravo ciljevi koje stavljamo pred sebe postaviti na određen način tako da zapravo najbolje potiče našu motivaciju. Dakle, u psihologiji znamo za jednu svojevrsnu formulu po kojoj možemo postavljati ciljeve pa da oni najbolje utječu na našu motivaciju i da nas najbolje pokreću. To je formula po akronimu MUDRO, odnosno MUDRO ciljevi. MUDRO označava to da bi cilj trebao biti mjerljiv, uvremenjen, dostižan, relevantan i određen. Bilo bi poželjno da cilj koji postavljamo pred sebe je postavljen na neki način na koji možemo mjeriti njegov napredak, da možemo točno znati koliko smo se pomakli od početne točke. Također je korisno pred sebe postavljati neke vremenske rokove za postizanje tog cilja, međutim tu treba biti naravno oprezan, ne želimo se davati previše vremena, da onda nismo podložni odugovlačenju, ali ne želimo ni premalo vremena, da si ne stvaramo nepotreban stres. Također je bitno pred sebe stavljati dostižne, odnosno realistične ciljeve. Dakle, budite realistični sa samim sobom i s time što od sebe možete očekivati, pogotovo kada su vremenski rokovi u pitanju, bitno je postaviti si realističan vremenski rok. Najbolje ćete biti motivirani ako se radi o nečemu što je za vas osobno važno, zanimljivo, za nešto za što ste već sami motivirani. Ono što je također jako važno je da budete specifični i konkretni u postavljanju svojih ciljeva. Točno, jasno sami sebi definirate što je to što želite, koje je to ponašanje koje želite dobiti, promijeniti i što točno želite postići. Jer ako ćemo pred sebe staviti novogodišnju odluku iduće godine ću se zdravije hraniti, to zapravo i nije baš dobro postavljen cilj jer nismo definirali što to znači zdravije hraniti, kako ću se zdravije hraniti, kada, na koji način, u kojoj mjeri. Nekako mudro postavljen cilj u tom kontekstu bi zvučao, na primjer, iduće godine svaki mjesec ću izbaciti jednu nezdravu naviku, a ubacit ću jednu zdravu. Točno znamo što radimo, točno znamo na što mislimo, imamo vremensko ograničenje, odnosno svaki mjesec po jednu i točno možemo pratiti zapravo svoj napredak. Jednom kad mudro postavite svoj cilj, važno je sjetiti se i toga da budete kao za početak blagi prema sebi. Potpuno je u redu i prirodno da se nekad ne pridržavamo svojih ciljeva i da nekad zastranimo. I također se nagrađujte putem. Nagrađivanje nam potiče motivaciju.